kako znanje stečeno razumskim putem i pohranjeno u pamćenje nije shvaćanje. Time da je shvaćanje znanje oživljeno putem Duha Svetog Božjeg. I da čovjek tek od takvog znanja ima stvarnu korist. Jer onda razumije slovo pisma s obzirom na duhovno značenje. Razumije duhovno značenje Isusovih riječi s obzirom na njegov život. Na koji način te riječi staviti u praksu da bi one polučile duhovni rezultat u njegovom životu. Zbog čega su uostalom te riječi i izgovorene. Pa smo uzeli za primjer tome nasuprot jednu klasičnu pogrešku s kojom se susrećemo u kontaktu recimo sa teolozima, sa službenicima drugih crkava koji su marljivi u proučavanju slova Svetog pisma. Pogotovo oni koji ulažu veliki napor prirodnim putem i onda znaju slovo pisma, ali oni od tog slova nemaju prave koriste. Baš zbog toga što Duh Božji nije oživio slovo u njima i njima izmiče stvarno značenje. I za njih doista važe riječi pisma. Slovo ubija, duh oživljava. Po drugim Korinčanima 3.6. Jer kako smo juče završili, druga objava 7.4.2.8, jasno je rečeno da takvi ljudi, a takvih je većina, uzimaju sebe za pravo da drugima prenose znanje pod pretpostavkom da je ono istinito, ali nije. Oni samo prenose drugima školski stečeno znanje. I tako niti oni, niti oni koji ih slušaju od tog znanja nemaju prave koriste. Čemu ćemo se više posvetiti sad na seminaru u Šibeniku koji slijedi naziva Slijepi vođe slijepih prema Mateju 15.14. I to je jako opasna situacija. Prije svega za vjernike koji su na taj način obmanuti jer nisu na tom stupnju zrelosti da sami mogu spoznat istinu kao bebe koja ih, hvala ti Isuse, oslobađa od utjecaja protivnika, posvećuje i ukazuje im put u vječni život. Po Ivanu 8 stihovi 31 i 32, Ivanu 17, 19 i Ivanu 14.6. A onda i za same učitelje, pastire, takve kvalitete koji nesvjesne opasnosti u kojoj se nalaze drugima prenose lažna učenja i na taj način su krive i odgovarat će zbog toga za duhovnu smrt mnogih, jer takva riječ koja nije oživljena duhom predstavlja se kao istina, u stvari je neistina i lažna doktrina, je djelovanje protivnika, oca laži, koji putem neistina uništava ljudske duše. Po Ivanu 8 stihovi 44 i Ivanu 10, 10 stih. Pa evo da se podsjetimo na ono što je bilo rečeno, završna misao u jučerašnjoj drugoj objavi, dakle 7428, jedan probuđeni duh može također prosvijetliti bližnje ljudsko biće, što je nemoguće za nekoga tko je i dalje neprosvjetljen, jer on će jedino predat dalje prazno značenje slova kojeg je prihvatio. Prihvatio ga školskim putem, bilo na teološkom fakultetu, bilo proučavanjem Svetog pisma putem razuma samo, o čemu smo govorili na prethodnom seminaru u ovoj seriji, onom u Zagrebu, uništit ću mudrost mudrih i obezvrijedit ću pamet umnih, po prvim Korinčanima 1.19. I to je jedna praktična situacija koju smo juče izdvojili. Ja osobno se sa njom susrećem često, jer ne samo ovi učeni, oni koji su na položaju voditelja ili vođe u crkvi, nego i pučanstvo, obični vjernici, odražavaju ovaj isti problem, jer ih se od strane onih koji vode na isti način kako su i oni obmanuti bili podučeni forsirana bjesomučno čitanje Svetog pisma, koje u stvari
čovjeka samo opterećuje sa znanjem koje za njega nije ništa više nego svako drugo svjetovno znanje, dok god ga Duh Sveti Božine ne osvijetli iznutra. I onda smo izdvojili drugu situaciju, ona se više tiče ljudi, možemo reći pučanstva ili običnih vjernika. Dakle, oni čitaju i odmah zaboravljaju. I za njih je to znanje isto kao i nepostojeće, budući da ono nije oživljeno. I budući da oni koji vode sami ne poznaju proces djelovanja Duha Svetoga, o čemu danas, koji mora nužno prethoditi oživljavanju znanja, oni ih samo i dalje forsiraju na čitanje, na proučavanje slova razumskim putem, i tako se troši puno vremena, životne energije, nekad i novaca, jer ljudi odlaze na svakojake seminare, kupuju svakojake knjige. Ja znam više ljudi koji su tijekom života kupili po 500 knjiga u protestantskim crkvama, a i dalje se nisu maknuli sa jedne točke u njihovom duhovnom razvoju. I to je opasna i ozbiljna pogreška koja vlada nad kršćanskom crkvom. Jer je Sotona podvalio crkvi razumsko potvrđivanje istine bez duhovnog svaćanja ili ti ga prosvjetljenja iznutra putem Duha Svetog Božjeg. Pa da ponovim, jedan probuđeni duh može također prosvijetliti bližnje ljudsko biće, što je nemoguće za nekoga tko je i dalje neprosvjetljen, jer on će jedino predat dalje prazno značenje slova kojeg je prihvatio. Ljudsko biće treba probuditi duha koji je unutar njega u život. O tome danas. Jedino onda će on biti sposoban govoriti o ispravnom znanju, o istini i svjetlu. E sad, zanimljiva situacija se dogodila nekoliko dana prije ovog seminara na kućnoj grupi. Ne znajući o temi za ovaj seminar, jedna naša duša, dok smo govorili o ovoj novoj kretnji prema starom stanju stvari, sama je počela svjedočiti onome što ona sama primijetila, vezano za ljude koji ovdje stoje na poziciji da bi htjeli naučavati, ili jednostavno ljudi koji su slušatelji pa se odnose prema drugim ljudima u ekipici ili prema onima koji dolaze. Ta osoba je rekla da problem nastaje, točno nije znala o čemu će se ovdje govoriti. Kaže, problem nastaje zbog toga što ljudi znanje koje su prihvatile, istine koje su čule, nisu prihvatile srcem i duh ih nije oživio, i oni samo predaju dalje to naučeno znanje, predaju ga iz pale prirode, dakle iz oholosti, i samo stvaraju otpor kod drugih ljudi ako susretnu nove ljude, zato što vi ne mogu prepoznati istinitost nauka koji nije oživljen, u njemu nema snage, a oni često nastupaju iz vlastitog ja i stvaraju otpor i odbijaju druge ljude. To smo više puta doživjeli i čuli smo više neugodnih svjedočanstva. To je baš zbog ovog razloga. Ili ljudi koji se nameću na poziciju da bi naučavali, njima to nije živo, i onda oni prenose svoja razmišljanja, svoje misli umeću u Božju riječ, i na taj način riječ Božju iskrivljuju i onečišćuju, o čemu objave posebice, hvala ti Isuse, daju upozorenje. Recimo, posljednja objava objavljena 9030 je o tome, i to se više puta unutar objava naglasila, da se objave ne mijenjaju, da se ništa ne nadodaje, a na ovaj način se nadodaje. Ako onaj koji govori nije probuđenog duha ili nije oživljen iznutra, on u objave umeće nešto svoje, i na taj način se objavama nadodaje i one se onečišćuju, i tu se također radi šteta. I to je jedan od razloga, hvala ti Isuse, za ovu novu kretnju prema starom stanju stvari. Nastavljamo, opet ću ponoviti. A jedan probuđeni duh govori o onome koji čuje, govori o onome koji se odnosi prema istini. On mora biti probuđen da njemu slovo bude oživljeno, da on primi istinu iznutra, jer može dati samo ono što ima, i ako njemu nije oživljeno, onda je to mrtvo slovo, a ono ubija, po drugim Korinčanima 3:6. A jedan probuđeni duh može također prosvijetliti bližnje ljudsko biće, što je nemoguće za nekoga tko je i dalje neprosvjetljen, jer on će jedino
predati dalje prazno značenje slova kojeg je prihvatio. Ljudsko biće treba probuditi duha koji je unutar njega u život, o čemu danas, i jedino onda će on biti sposoban govoriti o ispravnom znanju, o istini i o svjetlu. E tek onda on može biti nositelj svjetla ili glasnik istine. E mi ćemo se ovome dodatno posvetiti i opasnostima ovoga sada u Šibeniku, u nastavku slijepi vođe slijepih. To je jako, jako, jako ozbiljna situacija. I za jedne i za druge. I za vođe i za vođene. Jer idu jedni drugi u jamu, u bezdan, ostaju u tami, obmanuti su jer su zaslijepljeni. E sad, današnja podtema, jučerašnja tema je bila znanje nije shvaćanje. Otac naglašava da mi ne smijemo pobrkati znanje i shvaćanje. Mi smo više puta govorili, više puta naglašavali, ukazujući to jasno preko situacije koja je nastala u kršćanstvu sa desecima tisuća vjeroispovijesti, a Biblija je jedna. Ukazali smo i rekli to je ista stvarnost, da istina nije u slovu pisma, nego u shvaćanju slova, a da je shvaćanje djelovanje Duha Svetog Božjeg ili Duha istine, a da bi on bio djelotvoran u čovjeku, čovjek treba ispuniti uvjete, a o tim uvjetima ljudi ne znaju, pa ih ni ne mogu ispuniti. Stoga je današnja podtema kada i kako znanje postaje shvaćanje. Kada i kako znanje postaje shvaćanje. Jer jučer smo naučili i izdvojili smo tri situacije, izdvojili smo dvije, pa onda još na kraju jedno, ali prije svega smo dvije izdvojili. Kako je moguće da ljudi toliko slušaju i čitaju, a da ne napreduju? I da prilikom čitanja, ja osobno sam čuo, ono što pročitaju samo iščezava u zaborav. Time za njih postaje kao i nepročitano. Nije li to jalov trud i uzaludan napor? I tome ima razlog. Jer koliko su ljudi ovdje, ljudovi, pročitali knjižica, pročitali mailova, čuli seminara, hvala tebi Isuse, već su morali biti sami učitelji daleko napredni, a veliki broj se ne miče sa mrtve točke i što više nazaduju. Tome ima uzrok. Drugo se tiče više crkava, to smo rekli, a to je ljudi koji su u crkvama, to je posebice protestantske crkve, oni su forsirani na čitanja, proučavanja, pamćenja slova pisma, bez pravog naravno shvaćanja, jer ne poznaju duhovno značenje, a i ne može Duh Sveti Boži biti aktivan na pravi način, jer je ljubav zanemarena. I onda oni poznaju, dakle radi se o zaboravu, jedna situacija, ovdje se radi o poznavanju slova koje je beskorisno za njih, dok ga Duh Svete Božje ljubavi iznutra ne prožme i čovjeku iznutra ne da svjetlo uvodeći ga u istinu, i onda oni poznavaju slovo pisma, ali ne izvlače duhovne poduke i onda ne napreduju u životu, a riječ je izgovorena za čovjekovu dušu da bi napredovala. To bi bila druga situacija. Treća situacija koju smo na kraju izdvojili, danas ćemo joj se dodatno posvetiti, a tu ideju nastavljamo razvijati, evo i u Šibeniku i u Splitu, dakle učitelji u crkvi i propovjednici, to je različita služba, učitelji i propovjednici, to je različita služba, hvala tebi Isuse. Dakle, sljedeća ideja bila ta, da ljudi uglavnom zbog pale prirode i oholosti, kada dođu u posjed znanja, iskoriste znanje da bi se uzdizali na drugima i smatraju sebe mudrima, iako im duh nije živ. I onda oni uzimaju zapravo odmah oko sebe svih podučavat, a hvala ti Isus, a ne primjećuju štetu koju rade jer su neprobuđenog duha. I onda oni predaju dalje što su čule, naučili, pohranili u pamćenje, ali to nije živo jer iza toga nema duha svete Božje ljubave. I to ne dotiče ljude blagotvorno i umjesto da ih oni osvoje, oni ih tjeraju. I to smo više puta doživjeli, a mnogi su u svojoj obitelji doživjeli brodolom na isti način, jer su oni odmah tako neprosvjeteni, neprobuđeni, išli obrati svoju obitelj. Ovi su vidjeli, hvala tebi Isuse, da oni nisu pre sebe, i evo godine prolaze, oni još ispravljaju počinjene greške.
I onda to je vezano za nas. I onda kad pogledamo u crkve, većina oni koji se nazivaju učiteljima nisu prosvjetljeni. Jer da jesu prosvjetljeni, oni bi odmah spoznali da naučavaju lažne doktrine, budući da su sve temeljne doktrine kršćanskih crkava neistinite. O, volimo te Isuse. Budući da su sve doktrine, temeljne doktrine kršćanskih crkava neistinite. I da je u njima Duh Svete Božje ljubavi živ, da on iznutra u njima djeluje, onda bi se on radova istini i odmah bi odbacio neistinu. To se događa spontano po 1. Korinčanima 13.6. Dakle, znanje nije shvaćanje. Znanje nije shvaćanje. Današnja tema, kada i kako znanje postaje shvaćanje. Mi to moramo naučiti. Dakle, bez da Duh Božji sveti u nama djeluje, on ne može oživjeti slovo pisma i znanje koje smo stekli razumskim putem. Stoga je od najveće važnosti da mi razumijemo što je nama za činiti, da Duh sveti Božji postane aktivan, da mi ispunimo uvjete Bogom određene za njegovo djelovanje. Pa je to naša tema, evo. I dalje ista misa, jučerašnja druga objava 7428. Mi ćemo se nastaviti na ovu rečenicu. I Duh može jedino postati aktivan kroz ljubav. Ljudsko biće treba živjeti život ljubavi u skladu sa božanskim zapovjedima. E onda će njegov Duh definitivno oživjeti i podučiti ga iznutra. I ovo meni je fascinantno, evo meni je fascinantno. Ja nikad nisam čuo ni jednog velikog protestantskog propovjednika kojeg sam slušao, nikad, da je on povezao djelovanje Duha Svetog Božje koji uvodi u istinu sa životom u ljubavi, iako to jasno piše. Recimo u Ivanu 14.15. stih, to se veže na čuvene stihove 16 i 17 koji se obično citiraju, a kad dođe on, Isus će kad ode molit Oca da pošalje drugog Duha utješitelja koji će ih uvesti u svu istinu, ostati s njima zauvijek, prebivat će u njima, ali oni zanemare 15. stih. Tko me doista ljubi, on vrši moje zapovjedi, e onda ću ja molit Oca i onda će on izlit Duha i onda će ih uvesti u istinu. Ili u Ivanu 14 stihovi 21 i 23, na što se veže 26. Po Duhu Svetom ću vas podsjetiti na ono što sam rekao i onda ću vas ja podučiti o svemu. I onda kasnije u 16.13 govori da će nas uvesti u svoju istinu, ali u 15, 26 i 27 govori o svjedočenju Duha koji uvodi u istinu i govori da proizlazi iz Oca, a Otac je ljubav. A ovdje govori 21. i 23. stih Ivana 14. Tko me ljubi vrši moje zapovjede, e ja ću se njemu objaviti. Tko me ljubi vrši moje zapovjede, ja ću se kod njega nastaniti. Nikad nisam čuo da su to povezali i stavili kao uvjet. I zato ljude, unatoč tome što ulažu veliki napor, proučavajući slovo pisma, ostaju neprosvjetljeni, ne izvlače iz slova pisma duhovnu poduku i time njihove duše ne napreduju, a na zemlji se nalazimo samo zbog toga i zbog toga nam je riječ bila izgovorena. Dakle, i Duh može jedino postati aktivan kroz ljubav. Ljudsko biće treba živjeti život ljubavi u skladu sa božanskim zapovjedima i onda će njegov Duh definitivno živjeti i podučiti ga iznutra. E onda postojeće znanje biva oživljeno strane Duha koji je u riječi i daje riječi život, inače riječ bez života. Ivan 6.63, Ivan 1.4 govori da je u tim riječima Duh i život. A drugim Korinčanima 3.6 govori da je to slovo bez duha ono koje ubija. Volimo te Isuse. I onda još jedna stvarnost kojom se stalno susrećemo, danas ćemo o njoj govoriti, mi stalno to napominjemo, a i objave naglašavaju. Ljudi čiji duh nije probuđen kroz ljubav, oni ne prepoznaju očev glas i time ljubav u objavama čiste istine. Za njih je to samo slovo, ali nije Božja objava, zato što nemaju ljubavi. Nijedan koji nema ljubavi ne prepoznaje u ovome očev glas.
Jeste razume? I zato oni odbijaju objave čiste istine kad ih čuju, jer nemaju ljubavi. Jer da imaju ljubavi, duh Božje ljubavi bi u njima prepoznao u objavama isti duh ljubavi. To je još jedna praktična stvarnost. Hvala te Isuse. Ja bih rekao žalosna stvarnost. I opet ljudi samo čuju i vide slovo objave, ali ono slovo objave njima nije oživljeno od strane ljubavi i ne dotiče ih. A isto tako ni ljude ovdje dok ne žive u ljubavi, ovo ih ne dotiče blagotvorno, ko što smo jučer rekli, nisu oduševljeni i onda normalno ne mogu dušu nahraniti i onda nakon nešto vremena kad izađu iz privida i osobnog interesa kojeg su naslutile da bi mogli ovdje namiriti, slušajući propovjedi, oni jednostavno otpadnu kao da nikad nisu ništa čuli. Njih nikad nije dotakao duh ljubavi koji objavama. To vam je odgovor zašto ljudi dođu pa otpadnu i onda kao nikad nisu ništa čuli. Nisu oni nikad ništa ni čuli. Nisu imali ljubavi, nije im ljubav prepoznala ljubav. Oni su tu bili zbog osobnog interesa. I kad se izgubila mogućnost da im se taj interes ispuni ili namiri, oni su samo otišli, a ovo nikad nisu ni prepoznali, jer ne bi mogli odbaciti ovako nešto dragocjeno. Svemu tome, do sad rečenom, je isti uzrok. Pa evo, ja mislim da bi se mi trebali potruditi da bi razumjeli koji su uvjeti na našoj strani, da se Duh Božji u nama probudi, bude aktivan i da nam može oživjeti slovo pisma, dati nam istinsko shvaćanje, kasnije mogućnost da to prenosimo drugima, budemo istinski radnici, time još brže napredujemo i da uistinu budemo oduševljeni sa očevom ljubavlju koja nam zrači s neba kroz ove objave. Što je najveća milost, evo, za ljude posljednjih dana. Evo, Oče, ja te molim da ti spustiš na sve nas Duha Svetog Božjeg, da izliješ pomazanje koje ozdravlja oči po Otkrovenju 3.18, da oni ljudi čije su oči bolesne zbog krivog usmjerenja volje i zbog toga što u njima vlada golema tama, da ti ljudi ozdrave, da progledaju po Mateju stihovi 6. poglavlje, stihovi 22 i 23, da uistinu ovo svjetlo čiste istine rasprši njihovu tamu i da ga tama više nikad ne nadvlada. Po Ivanu 1.5, ja te molim da ti svojom rukom, Duhom Svetim, dotakneš moja usta po Jeremiji 1.9 i da ono što ja govorim bude riječ od tebe. Po 1. Petrovoj 4.11, puna duha i života, po Ivanu 6.63, da budi u život ono što je mrtvo, da otklanja grobni kamen i da taj duhovni Lazar, duhovni čovjek koji evo počiva u grobnici ovog svijeta, mrtav što se tiče duše, aktivan samo zemaljski, da uskrisi po sili Duha Svetoga i uđe u istinski život jednom kad bude vršitelj ove tvoje riječi, zbog čega ti ja evo unaprijed zahvaljujem. U ime Isusa Krista ja svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one upravljače mraka na ovom svijetu koji vežu, tlače, sputavaju bilo koga ovdje ili od onih koji slušaju po Efežanima 6.12, ja im slama moć u ime Isusovo izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijele večeri, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da svi oni koji su otvorenog srca i jednom kad u njoj prepoznaju tvoj glas, Oče, i otvore vrata svoga srca da te propuste u njega, da budu blagoslovljeni što ih hoće po Otkrovenju 3.20 sa svjetlom i snagom koji su nam toliko potrebne za uspješno zemaljsko hodočašće. Hvala tebe, beskrajno si dobar. Ja te molim da spustiš među nas anđele nebeske, služničke duhove, po Hebrejima 1.14, moćne anđelske pomagače da surađuju s nama u ovoj molitvi i predavanju riječi, da svaki onaj koji čuje sa srcem i na
kao dobra zemlja primi ovo sjeme života u plodno tlo punog razumijevanja po Mateju 13.23. Ubere u svom životu onaj veličanstveni rod istinskog preporoda duše, zbog kojeg si ti, Oče, evo izgovori ovu svoju riječ iste istine, da ti se ne vrati besplodna po Izaji 55.11. što i neće u ime Isusa Krista, kojemu neka je sva hvala i slava i čast sad i za vijeke vjekova, jer uistinu Isus je jedini zaslužen, sve je od njega, po njemu i u konačnici za njega. Isuse, tebi na slavu. Po Rimljanima 11.36. Isuse, volimo te. Dakle, uvjeti za djelovanje duha: sjedinjenje sa Bogom kroz ljubav, objava 4060. Uvjeti koje mi moramo ispuniti da bi božanska iskra koja je položena u dušu svakog čovjeka pri utjelovljenju po postanku 2.7, iskra božanske ljubavi, o čemu smo govorili na seminaru u Slavoni, da bi ta iskra bi, koja tinja u duši, da bi ona bila rasplamsana u blistavi plamen i iznutra osvijetila čovjeka, raspršila tamu i uvela ga u svu istinu. Kaže ovako: vi možete crpit znanje iz svih područja ako to želite i dopustite glasu duha da vas podučava. Vi možete crpst znanje iz svih područja ako to želite, dakle mora biti žudnja na našoj strani, i dopustite glasu duha da vas podučava. Ali uvjet je da prije svega ispunite ono što tražim od vas, ono što vam je najavljeno od mojih slugu, da prihvatite i djelujete u skladu sa mojom doktrinom ljubavi. Ovo je pretpostavka da bi se zatim također prodrlo u duboko znanje. Dakle, to je nužno. Ovaj uvjet mi ne možemo zaobići. I zato je rečeno i bilo je objašnjeno, ukazano više puta, zašto je druga zapovjed koja dokazuje i pokazuje prvu. 1. Ivanova 4. poglavlje 20. stih i 1. Ivanova 5. poglavlje 2. stih. Ona dokazuje istinsku ljubav prema Bogu kroz ljubav prema bližnjemu. Zašto je druga zapovjed punina zakona? I zašto onaj koji vrši drugu zapovjed, a to je da ljubi bližnjega kao sebe samoga, zašto on ispunjava sav zakon? Jer Rimljanima 13 stihovi 8-10, jer ne ubij, ne ukradi, ne učini preljuba, ne svjedoči lažno, ne žudi pohlepno, i ako ima i jedna druga zapovjed, svaka je sadržana u jednoj jedinoj riječi: ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga. I stoga, namjesto da čovjek troši jako puno vremena i energije, a i novaca, kupujući mnoge nepotrebne knjige koje su isto tako protkane sa mnogim neistinama, njemu bi trebalo jednu jedinu lako razumljivu uputu o ljubavi i Svetog pisma, ovdje drugu zapovjed, koja je ujedno i kraljevski zakon i Svetog pisma, po Jakovljevoj 2.8, to je kraljevski zakon o kojoj vise i zakon i proroci, po Mateju 22.40, koja je zlatno pravilo, po Mateju 7.12, trebalo bi tu jednu jedinu rečenicu shvatiti ozbiljno i onda je staviti kao liniju vodilju ili smjernicu ili kompas svog života, kako smo naučavali kroz seriju seminara prema knjižicama Evanđelje ljubavi 4, što je knjižica 78, i Evanđelje ljubavi 5, što je knjižica broj 83. Kako smo naučavali u seriji seminara da te zapovjede moraju biti kompas našeg života, time određiva svaku našu misao, namjeru, kasnije riječ i djelo. Jednu zapovjed, sve drugo stavite na stranu, jer kroz tu zapovjed se pravo ogledamo. I to je kako napredujemo ili se čistimo od,
od prisutnih zala i nečistoća, ako nismo lijeni slušatelji nego marljivi vršitelji i zastanemo da sebe promotrimo o tom ogledalu Božje savršene ljubavi koji nam može donijeti slobodu po Jakovljevo 1 stihovi 21-25. I ako bi mi sve ostavili i samo jednu uzeli zapovjed, ovdje drugu, ispraznili se od svega, ne čitali, ne slušali ništa, nego cijeli svoj dan, počevši od doma, obitelji, djece, braće, sestara, muža, roditelja, sve krve, najprije roditeljsku kuću, pa svoju obiteljsku kuću, pa onda drugu kuću sa rodbinom, pa onda ljude na poslu s kojima se svaki dan susrećemo tim redom, jer to je kako se susrećemo, najčešće obitelj, pa ljudi na poslu, pa onda zajednica, e onda svi ljude, i onda sebe ogleda, svaku misao, riječ, namjeru ili kretnju srca i kasnije djelo o jednu zapovijed koju razumiješ, jer većinu pisma uopće ne razumiješ. Svo pismo je skriveno, Swedenborg, s neba, osim lica i ruku, dlanova. Sve je skriveno. A lice, ljubav prema Bogu, a ruke, ne ruke, nego samo dlanove, ljubav prema bližnjemu. I tek kad gledamo u njegovo lice, vršeći njegovu volju, i koristimo ruke da ljubimo bližnje, onda se skida pokrov koji je preko sve slave u riječi Božje, po Izaji 4:5, jer onda mi možemo ulaziti sve dublje u istinu, bez da je oskvrnemo svojom nečistoćom. Dakle, sve puste, jer svi su na toj razini, ništa ne razumiju. Nemaju kapaciteta išta razumjeti. Sva čitanja pisma su beskorisna, a čitanje objava padaju u zaborav. Sve puste. Samo onu objavu ili ti ga rečenicu iz pisma koju razumiješ, uzmi onako kako smo naučavali kroz seriju seminara i onda stavi kao gledalo duše i kao smjernicu svog života, kao kompas. I promijeni se tamo gdje uočiš da radiš pogreške, a one su mnoge. Sve drugo je gubitak vremena i zato ne napreduješ. Eto, to je poruka čiste istine. Hvala tebi, Isuse. Pa vas molim da to uočite. Ako isto znanje primate putem ljudskih naučavanja bez prethodnog djelovanja u ljubavi. Dakle, ako primamo znanje, recimo kroz moje naučavanje, a to je jako puno ljudi već godinama sluša, bez da oni uistinu žive u ljubavi kako je opisano, ne da fantaziraju u vezi ljubavi, a ljubavi nemaju, nego da se uistinu gledaju prema nauku ukazanom na seminaru baš u Zadru, rad na vlastitoj duši, da se zloće i nečistoće rješavaju na spomenuti način. Dakle, ako primite znanje, ono i dalje vama ne koristi. Kroz ljudsko naučavanje, bez prethodnog djelovanja u ljubavi, onda ništa nećete moći učiniti s njima. U praksi to znači da si puno čuo, puno znaš, puno puta si bio na seminaru, a tvoj život se ne mijenja. Sa strane gledano, to je prirodan život kao i svih drugih ljudi u svijetu. Nije li to tragično? Nije li to tragično? Iako je više puta ovo bilo objašnjeno, jer ona objava kroz Lorbera, spomenuta juče, peto poglavlje, peta knjiga Velikog Ivanovog evanđelja, 120. do 124. poglavlje. Više puta smo to objasnili, to se nalazilo u prvoj verziji knjižice Evanđelje ljubavi 3, na koji način trebamo pristupiti, najjednostavniji, najbrži način, istinskoj spoznaji i onda ispravnom životu. Dakle, ako isto znanje primate putem ljudskih naučavanja bez prethodnog djelovanja u ljubavi, onda ništa nećete moći učiniti s njime, nećete ga moći dati vašim bližnjima na živ način. I zato imamo, ja bih rekao, poražavajuću situaciju s obzirom na broj ljudi koji mogu osvojiti bližnjega kad govore,
koji ga mogu nadjačat sa svojom mudrošću i probet sa snagom koja se očituje kad oni govore predstavljajući objave čiste iste. Ste razumjeli? Dakle, ima razlog u tome zašto ti ne možeš osvojiti čovjeka, a sa čovjecima si svaki dan. Ima razlog tome. Dakle, da ponovimo. Ako isto znanje primate putem ljudskih naučavanja bez prethodnog djelovanja u ljubavi, onda ništa nećete moći učiniti sa njime. Nećete ga moći dati vašim bližnjima na živ način, jer s obzirom da ono znanje još nije pronašlo pristup vašem srcu. Srce je naravno unutarnji čovjek s obzirom na osjećaj ljubavi. Ovdje ga kasnije naziva osjećajima duše. Ono nije pronašlo pristup vašem srcu, vašim osjećajima duše, i nedostaje vam dar da ga predstavite kao i žar unutarnjeg uvjerenja. Dakle, koji je razlog da većina ljudi nemaju dar predstavljanja ovog veličanstvenog znanja ljudima, tako da ih to znanje predstavljeno na ovaj način osvoji? Pa evo sad govorimo. Njima to znanje nije živo. I nema drugog načina da se oživi nego kroz djelovanje u ljubavi i u drugoj objavi, kroz molitvu koja otvara srce. Jer moraju se stvoriti uvjete da Duh Božji može djelovati. Najprije se mora aktivirati kroz ljubav, a onda se mora otvoriti srce i omogućiti mu djelovanje, i to čujno, tako što zamolimo, kao što je više puta bilo ukazano, prema uputama danima u knjižici broj 46. Ponovit ću ovu rečenicu, ona radi prijelaz između jučerašnjeg i današnjeg, između jučerašnje podteme znanje nije shvaćanje, prema današnjoj podtemi kada i kako znanje postane shvaćanje. Jer kad mi shvatimo, mi smo osvjetljeni i to svjetlo onda ide na svjećnjak i mi postajemo svjetlonoše ili glasnici istine i odma dobijamo dar za govorenje i odma imamo žar unutarnjeg uvjerenja. O, volimo te Isuse. E tako se ova misija probila, raširila, utemeljila, očuvala i blagoslivlja mnoge ljude, ako to još niste do sad shvatili. Ali evo, naučit ćemo kasnije, iako smo već mogli znati, taj Duh Božji sveti ili božanska iskra u svakom čovjeku i u svakoj situaciji, u bilo kakvim životnim okolnostima, ja sam ovdje zapisao, znači i domaćice, mi možemo aktivirati tog duha ljubav, jer uvijek nam Otac daje prilike za ljubav, i onda kad se on u nama aktivira, on uvijek čini jedno, a to je daje nam svjetlo i snagu, i mi možemo postati svjetlo noše u našem krugu, našem Jeruzalemu, našoj Judeji, našoj Samariji i onda do kraja našeg svijeta, koliko god da je daleko i široko naš svijet. Dakle, ako isto znanje primate putem ljudskih naučavanja bez prethodnog djelovanja u ljubavi, onda ništa nećete moći učiniti sa njime. Nećete ga moći dati vašim bližnjima na živ način, jer s obzirom da ono još nije pronašlo pristup vašem srcu, nedostaje vam dar da ga predstavite, baš kao i žar unutarnjeg uvjerenja, te zvuči potpuno bez učinka ušima onih koji ga slušaju. I onda nema učinka. Jeste razumjeli? Te zvuči potpuno bez učinka ušima onih koji ga slušaju. Ako slušatelj nije u stanju kroz djelovanje u ljubavi, koje je uvjet, primit znanje sa srcem i razumom. Drugim riječima, ako čovjek koji sluša neprobuđenog govornika sam nije probuđen kroz ljubav, pa iskoristi mrtvo znanje tako da mu ga duh oživi, ali to isto rijetko. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. E sad, ovo je zanimljivo, jer naravno da takvi ljudi koji ne poznaju proces o kojem ovdje govori u sebi,
i ne znaju što znači imati unutarnje uvjerenje ili biti u žaru unutarnjeg uvjerenja, jer onda se ti potpuno siguran da su istine, onda oni misle da je čovjek koji je potpuno siguran da je u istine, da je on ohol, jer zastupa znanje sa uvjerenjem, a oni nikakvo drugo uvjerenje ne poznaju, nego uvjerenje utemeljeno u uznositosti zbog vlastite snage i oholosti vlastitog razumijevanja. I onda oni to naravno projiciraju i na takvog čovjeka, jer drugo ne razumiju. No kod istinskog sluge to nije oholost, nego potpuna uvjerenost da ima istinu, kao što smo više puta objašnjavali, zbog čega je za samog Isusa rečeno u Mateju 7. poglavlje, na kraju propovjedi s Maslinske gore, stihovi 28 i 29, da su ljudi bili u čudu, i to velikom, jer Isus nije govorio kao pismoznanci, znate već kao ono, naučeno čitaju, spavaju, oni spavaju drugi komornim glasom, nego kao onaj koji ima vlast, time potpuno uvjereno. E kaže, onda moj duh djeluje kao i u tim ljudima, on je podučen unutar sebe od duha, pa iako kroz usta onoga koji je sam ispunjen shvaćanjem toga što predaje drugima. E sad ovo smo isto već govorili, dakle, ako govori probuđeni propovjednik živu riječ, a čovjek je mrtvog duha i ne žudi istinu, u njegovim ušima to ostaje mrtav zvuk i on ne prima ništa, jer ga riječ neće prisiliti. Pa onda opet imamo istu situaciju. Riječ pomazana, živa, sam Bog je u njoj, ali ako čovjek istinski ne žudi, ili ako ne živi život od ljubavi, da mu je srce otvoreno, za njega je ta riječ neučinkovita. Tako da riječ mora biti oživljena i u onome koji sluša, inače ona ostaje bez učinka. A tako je bilo i za Isusove službe. Hvala tebi Isus. On je govorio pun duha svetog Božjeg, pomazan, a opet ga pismoznanci i farizeji nisu prihvatili, nisu ga spoznali, na kraju su ga ubili. Nije li tako? Što mislite, zbog čega je to? Mislite da bi ga oni bili tako osudili, izmučili, odbacili i ubili, da im je Duh Božji sveti bio budan i da su spoznali što govori i da on istiniti Mesija? Naravno da ne bi. Ispravan stav duše prema meni, kaže Otac, prema mojim zapovjedima je temeljni uvjet za bit u znanju sukladnom istine, ili za imat istinito znanje, time istinito spoznaje. Bez obzira na koji način i u kojem obliku je ono ponuđeno, dakle, bilo da čitaš Sveto pismo ili ga netko propovjeda, bilo da čitaš objavu ili je netko propovjeda, ispravan stav prema Ocu i njegovim uputama o ljubavi je temeljni uvjet da to znanje u tvom životu proizvede željeni i namjeravani učinak. Zbog toga ovi prijenosi, evo nova važna ideja, zbog toga, dakle, zato što ljudi nemaju žudnju za istinom, time ispravan odnos prema Ocu koji je vječna istina, i zato im srce nije otvoreno, a otvara ga žudnja prema istine, i zato što im je duh mrtav jer ne žive u ljubavi, kad oni čuju objave čiste istine ili ih čitaju, za njih je to kao da čitaju sportske novosti. Iako to jest Božja riječ pomazana, u njoj je duh Božji i život, hvala tebi Isusa, za njih je to mrtvo slovo. Pa pazi što govori, to je još jedna važna ideja, a ista zakonitost vlada nad ovom situacijom. Zbog toga ovi prijenosi što se donose ljudima kao misaono duhovno dobro iz duhovnog kraljevstva nisu nikad razmatrani od strane čovjeka kojemu nedostaje glavna stvar, povezanost s Bogom kroz ljubav. Zbog čega, hvala ti Isuse, ljudima nedostaje svjesnost da je ovo Božja riječ, da je sam Bog u njoj, da ovo očeva ljubav, da ovo zračenje s neba. Pa evo sad ti je rekao, pazi, nedostaje im glavna stvar, povezanost s Bogom kroz ljubav.
iskrena istraga i iskrena prosudba neizbježno zahtijevaju djelovanje duha. A moj duh djeluje samo tamo gdje je isključeno svako djelovanje od strane protivnika, gdje duhovna božanska iskra uspostavlja kontakt sa duhom Oca iz vječnosti, što je moguće jedino kroz pretvorbu ljubav. Time bez ikakve sumnje ja osobno znam da kad ljudi jednom čuju iz crkava i kad im je objašnjeno kroz objave čiste istine i u nadahnuću da i zašto nema vječnog prokletstva, a oni to ne mogu prihvatiti, to je zato što protivnik u njima djeluje i zato što su u neljubavi i zato su u tame. I to je amen. I to je amen. To je samo zato što su svezani, što su u mraku jer nemaju ljubavi. Jer da imaju ljubavi, ljubav bi se radovala i odmah bi prihvatila tu istinu. Ali on, 1 Korinčanima 13.6, ali on, duh istine, ne može djelovati u njima jer nema ljubavi. A gdje nema ljubavi, tamo djeluje protivnik. Hvala ti, Isuse. Pazi, čovjek sebe može preoblikovat u ljubav u svakoj životnoj situaciji. Znači, domaćica koja samo doma stoji i čeka muža cijeli dan i bavi se s djecom, u tim okolnostima za koje se obično smatra da nisu povoljne, ona može, ako djeluje u ljubavi po Božjim uputama, probudit svoga duha, primit prosvjetljenje, svoju dušu promijeniti u ljubav i postići cilj zbog kojeg živi na zemlji i bi svjetlo najprije obitelji, a vjerujte mi, onda bi čuli i dalje za takvu ženu. A onda bi čuli i dalje za takvu ženu. Tako da izgovara nema, bez obzira gdje se mi nalazimo, jer su okolnosti idealno uređene i svi u sebi nosimo božansku iskru, a njezino buđenje uvijek povezano sa uvjetom, a to je da ljubimo kao što je on nas ljubio. Dakle, čovjek sebe može preoblikovati u ljubav u svakoj životnoj situaciji i zato svatko može također učiniti svoj duh učinkovitim. Dakle, nema jednog čovjeka gdje god da se nalazi, bio on veliki ili mali, a da ne može učiniti duha Božijeg u sebe ili božansku iskru aktivnom i onda kroz njezino djelovanje primiti istinu i onda snagu i onda postati svjetlo noša u svom okruženju, a to je i naša sveta obaveza. I ako mi nismo svjetlo noše u našem okruženju, ako nama ovo veličanstveno znanje još nije oživjelo, samo smo mi krivi, a nikako naše životne okolnosti. Dakle, i zato svatko može također učiniti svoj duh učinkovitim, ali prijem duhovnog dobra mora također biti prakticiran. Inače glas duha nije čujan. Kako treba također biti obraćena pažnja na misli kada se duh ne može izraziti na čujan način. Dakle, jednom kad je duh Boži aktivan, tu se otvara mogućnost za njegovo djelovanje, a onda mi moramo surađivati s njime kroz aktivnu molitvu i povlačenje u osamu da bi osluškivali njegov glas, jer ako ga ne možemo zvučno čuti, većina ne može, jer nisu na tom stupnju zrelosti, on će se svima objaviti kroz misli. A za to da bi čuli ili primijetili te misli, mi moramo ispuniti uvjete, a to je otvoriti srce kroz molitvu, o čemu u drugoj objavi, i onda se povući u tišinu da bi osluškivali i izoštrili svoje duhovno uho, kako je bilo rečeno kroz knjižicu broj 46. Ona se posebice bavi s time. Dakle, Bog i naš nebeski Otac neprestano govori svoj djeci, drugi dio.
To nije neki svjetovan jezik kojega duh koristi. To su riječi svjetlosti i ljubavi. Riječi koje prenose spoznaju, koje objavljuju duboko znanje i prečistu istinu i veliku ljubav Božju. Zamisli. To su riječi svjetlosti i ljubavi, ne riječi ovog svijeta, koje objavljuju duboko znanje, ljubav Božju i prečistu istinu, hvala tebi Isuse, koju dobar otac saopćuje ili prenosi svoje djeci. Pazi, i radi toga srce mora prihvatiti te riječi, jer sam razum nikako, dakako, može zaprimiti sadržaj, ali ne može nikad dubinski dokučiti njegovo značenje. Jer božanska riječ mora biti shvaćena, a ne samo slušana. A sluša se uhom, time umom. Ali shvaćanje dolazi kroz srce, djelovanjem Duha Svetog Božjeg, jednom kad su se ispunili uvjet. I zato mnogi ljudi slušaju, ali ne shvaćaju. Jer dolazi zli i otme što im je posađeno u srce, po Mateju 13.19, i riječ ne donese rod. Ponavljam, i radi toga srce mora prihvatiti te riječi, jer sam razum da kako može zaprimiti sadržaj, ali ne može nikad dubinski dokučiti njegovo značenje, jer božanska riječ mora biti shvaćena, ali ne samo slušana. I ovo je radnja, shvaćanje, radnja srca. Inače ljubav Božja ne može biti prepoznata i stoga ni najmanje postati učinkovita. Dakle, ako čovjekovo srce nije probuđeno kroz ljubav, on ne može u ovoj riječi čiste istine prepoznat ljubav. Njegovo srce je onda zatvoreno za tu ljubav. Time u njemu je otpor i snaga ljubavi se dokida da ne prisili slobodnu volju. I ova riječ u njegovom srcu i životu je neučinkovita ili kao nepostojeća. I to je nažalost stanje mnogih ljudi, jer u protivnom oni bi bili opet i opet iz dana u dan oduševljeni sa svakim novim kontaktom sa očevom ljubavlju koju nam on tako milostivo izručuje kroz ove objave čiste istine. Njihova duša bi bila hranjena bogato za stolom Gospodnjim. O, volimo te Isuse. Oni bi tražili još i više. Srcem bi primali snagu kao okrijepu za dušu. Duh Božji bi se ulijevao u njihovo srce kroz svaku izgovorenu riječ i oni bi to primali duhom i primali bi svjetlo i snagu za uspješan zemaljski život. Dakle, jer božanska riječ mora biti shvaćena, a ne samo slušana. Današnja podtema: kada znanje postaje shvaćanje i kako? A ovo je radnja srca, ne razuma. Zamisli koliko to je obrnuto. Zamisli. Koliko se tu napora, vremena troši da se pogrešnim pristupom nešto dobije što se tim putem ne može dobiti. Zamisli to. Evo, meni jedna žena u Zagrebu protestantske pozadine došla nakon predavanja, sva u šoku. Kaže, pa ovo je o meni predavanje. Pa ja sam ta. Pa ja proučavam cijelo vrijeme i upirem u tom pravcu, tako me uče. Ja osjećam, ja nisam dobro, ja nazadujem. Godinama, zamisli, godine prolaze u jalovom naporu. Jalovo bi bilo besplodno, ono što ne donosi rod. Ljudsko srce, sad nije to organ koji pumpa krv, nego unutarnji čovjek s obzirom na osjećaj ljubavi. Ljudsko srce je sjedište osjećaja, to jest duša se odnosi na tijelo kroz srce i tako se duh također želi izraziti putem srca. Duh se uključuje u život osjećaja duše.
I ako su osjećaji naše duše ili naše ljubavi protivne, mi dokidamo njegov utjecaj, on se ne može uključiti, a bez njegovog uključivanja sve što smo primili razumom i pohranili za nas ostaje beskorisno, jer je mrtvo znanje, neupotrebljivo i za naš vlastiti rast, a i za blagoslov drugih, kako je bilo objašnjeno. Ako ovo nije praktično važna tema, o, volimo te Isuse, ja ne znam onda koja jest. On se želi na neki način sjediniti s dušom za jednako djelovanje. To znači da djeluje u sjedinjenju. O tome smo sad imali seriju seminara predstavljajući knjižicu broj 84, a to je cijelo naše biće, duh, duša i tijelo, sa konačnim ciljem da se duša i duh sjedine i da tijelo bude upokoreno i da se podloži željama duha kroz dušu i da tako svi postanu besprijekorni po prvim Solunjanima 5.23. Dakle, on se duh želi na neki način sjedini s dušom za jednako djelovanje. On želi privući dušu u duhovno kraljevstvo i također učiniti tijelo prikladnim svojoj volji. I stoga čovjek mora surađivati u ovom sjedinjenju tijela s dušom. Mi smo održali nekoliko seminara da bi razumjeli da se u nama kao cjelovitom biću nalaze duh, duša i tijelo i što je svaka od tih sastavnica u sebi, koji je njihov međuodnos i svrha, da bi surađivali svjesno sa nagonjenjem duha, da bi se očistile, podložile da nas duh prožme i da tijelo upokori i da bi bili besprijekorni u dan suda ili u dolazak Kristov. I također učini tijelo prikladnim svojoj volji. I stoga čovjek mora surađivati u ovom sjedinjenju tijela s dušom, mora željeti da bude nagrađen od duha, da bude podučen. I onda, kako smo i naučili, logičan slijed ili posljedica djelovanja duha Božjeg u duši jest prosvjetljenje, jer taj duh u sebi je svjetlo, jer je duh Oca koji je vječno svjetlo. Ja sam svjetlo, Bog je svjetlo, kaže, i u njemu nema tame, po 1. Ivanovo 1.5. I stoga je duh istine, Sveti duh ili prosvjetljenje, duh koji proizlazi iz Oca koji je ljubav, po Ivanu 15.26. Dakle, mora željet da bude nagrađen od duha, da bude podučen i doprinjet da bi čuo glas, što je moguće samo kada je oblikovao svoju dušu kroz život u nesebičnoj ljubavi, na način da je više naklonjen duhu Božje ljubavi nego tijelu, da je ponukan u srcu željet svjetlost i ljubav. Dakle, ta žudnja omogućuje ulaz da se on izrazi prema nama, a njega aktivira život u ljubavi, jer je Bog ljubav. Dakle, da je ponukan u srcu željet svjetlost i ljubav, kako bi onda njegova žudnja bila ispunjena, jer ovo je uvjet kako bi se čeznulo za darovima duha. Kako bi se čeznulo za darovima duha. A mudrost vam je jako važan, prvi najvažniji dar duha. Mudrost vam je jako važan, prvi najvažniji dar duha. Hvala tebi Isuse, 1. Korinčanima 12.8. Mudrost. Time da si uveden u istine to znanje i spoznaju. O, hvala tebi Isuse. Razum će sam po sebi ispitivat ili će prosuđivati, ali nikad pod utjecajem osjećaja. Sam razum zahtijeva dokaze kojima duhovne istine ne mogu biti potkrijepljene. Evo recimo, kad ja govorim o duhovnoj istini da vječnog prokletstva nema, i sad ljudi koji nisu probuđeni ili prosvjetljeni kroz ljubav, nego samo poznaju slovo pisma, i to razumski kroz proučavanje, ili su prihvatili lažnu doktrinu o vječnom prokletstvu zbog autoriteta drugih u njihovoj crkvi, oni tu tvrdnju žele provjeriti ili dokazati kroz pismo, jer ne osjećaju tu istinu u srcu.
Jel razumijete ovo? Dok svatko probuđenog duha zna ovdje da je to nemoguće, i što je više probuđen, on ima jasniju objavu kako je to nemoguće, i što je još više probuđen, onda može i drugima to prenijeti i razuvjeriti ih, ko što imate priliku ovdje vidjeti u ovoj službi, jel tako? Jeste razumjeli ovo? Najprije osjeti nejasno u srcu, pa mu je potpuno jasno, a ne zna izgovoriti, a onda kasnije ima potpunu jasnoću, pa može svima objasniti. Jer razumijete stupnjeve. Sve ovisi o budnosti duha. Ali razum traži dokaze. Gdje to piše? Isto je vezano za molitvu za umrle. Gdje to piše? Pa hvala tebi Isuse, ako su one tamo u muci i nevolji, i bez snage i bez svjetla, hvala ti Isuse. A molitva prenosi svjetlo i snagu i dozvoljava Otcu da zbog ljubavi jednog i milosti, hvala ti Isuse, molitve, da snagu onome koji je nije zaslužio, da ga dotakne blagotvorno i da nema ograničenja za božansku ljubav, time da božanska ljubav djeluje i na zemlji dok smo u tijelu i u duhovnome, dok nismo u tijelu, onda je jednostavno jasno i razumljivo koja je vrijednost, snaga, učinkovitost i nužnost molitve za umrle, jednom kad znamo da vječnog proklestva nema i da duše u paklovima prolaze mučnu školu vlastitom krivnjom koja za cilj ima omekšavanje njihove volje, da mogu čuti poduke od ozgo, prihvatiti Isusa Krista, pokajati se, obratiti mu se, da ih on moćnom rukom izvede iz paklova, zašto im ljudske molitve uvelike pomažu. I sve je jasno. I sve je jasno. Ko da piše? Je li razumijete ovo? Ali razum traži potvrdu gdje to piše, i to su ljudi mrtvog duha koji ne prepoznaju ove moćne istine koje tako blistavo izražavaju očevu ljubav. Dakle, ali srce se zadovolje, znači duhovne istine ne mogu biti potkrijepljene dokazima koje razum traži, ali srce se zadovoljava i daje vrijednost svome osjećaju kao dokazu, i radi toga će prosuđivati više vjerodostojno i točnije, te će prepoznat istinu kao istinu, i onda više budni, bez da traže dokaze, kažu znao sam. On voli, što ja volim kad on kaže znao sam? A, kako si znao? Pa tu mu je bilo jasno. Cijelo vrijeme sam imao otpor. Bilo mi je jasno da to ne može. To su mnogi ljudi rekli. Da to ne može biti istina. Da Bog ne može biti takav. Da li piše? Pa on odmah prihvati rađe istinu da su to ljudi nadodali. Da su to ljudi iskrivili. Da je to duhovno ili slikovito značenje. O, volimo te Isuse. Ali zna da to ne može biti tako, jer poznaje ljubav u srcu. Razumijete princip? I to znanje je za njih beskorisno. Smrt slova bez duha koji ga oživljava. Ono zato, srce, posjeduje jednu sposobnost na koju razum ne može polagati nikakvo pravo. Sjećate se čuvenog pitanja kad mi pitanje, di to piše? A onda čuveni odgovor. Tu piše. Plamenim slovima duha, zapisanim na pločama srca, upisat ću svoje zakone u njihova srca i onda će me poznavati. Hebrejima 8.12 i Hebrejima 10.17. Tu. I takvi, srcem budni, jednostavni, maleni, ali iskreni, nevini, znaju. Tu. A ovi učeni teolozi koji broje slovo po slovo, prepiru se godinama, stoljećima, hvala tebi Isuse, oko nekog značenja, neke grčke ili hebrejske riječi, njima to izmeće. Jel vidite ljepotu? Jel vidite? Zašto je Isus ustao, obradova se u duhu? Luka 10.21 i povikao, hvalim te Oče, gospodaru neba i zemlje, što si ti ovo sakrio od umnih i mudrih i otkrio malenima, da Oče, tebi se tako svidjelo. Zašto je rečeno Izaji 29.14, 1. Korinčanima 1.19, uništit ću mudrost mudrih i obezvrijedit ću razum pametnih. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Objavit će onima koji su iskrenog, poniznog srca. Hvala ti Isuse.
Ono zato srce posjeduje jednu sposobnost na koju razum ne može polagati nikakvo pravo. I tako je stoga razumljivo da se može ispravno prosuđivati događaje djelovanja duha samo kada se za to ispitivanje traži savjet od duha. I kada sebe učini dostojnim za svoje očitovanje, to jest kada ispunjava sve uvjete koji mu osiguravaju djelovanje duha. A uvjeti su broj 1 djelovanje ili život u ljubavi, broj 2 molitva koja otvara srce, i broj 3 odvajanje od svijeta i osluškivanje u tišini, da zamijetimo tihi glas duha, jer jedva da itko na stupnju zrelosti da čuje gromki, zvonki, zvučni glas. To su uvjeti. Život u ljubavi koji aktivira duha, molitva u duhu istine, o čemu upravo nakon ove objave, koja otvara srce da duh može prenijeti znanje, da se može obratiti, i onda osluškivanje da primijetimo to obraćanje i time čekanje u vjeri, jer znamo da otac neće razočarati svoje dijete. Prema onome što je objavljeno, i to opsežno, u knjižici broj 46, nije li to veličanstvena knjižica, Bog i naš nebeski otac neprestano govori svojoj djeci, drugi dio. Jer sad se također i njegovo znanje produbljuje. Znate, mene nekad zanimljivo pitaju oni mene, evo imamo Bibliju, znate, ovo sad nije knjižica nego je samo izvađen jedan dio za potrebe ovog nastupa, i sad oni mene pitaju gdje ovo piše u Bibliji. To bi bilo kao da sam ja anatom modernog doba, a ti neki selak tamo za doba Matije Gupca, hvala tebi Isuse, koji nisi znao da postoje neki dublji organi, ili još dalje neki, znate, ovi prav skoro ne znaju ništa. I onda ti njemu ispričaš da ovo što vidi nije sve. Da u ljudskom tijelu postoje mnogi organi, mnogi dijelove, mišićna tkiva, kosti, ali se ne vide oko. I sad on gleda sam okom i ništa ne vidi i ne vjeruje anatomu sa modernim znanjem, koji ne samo da mu može objasniti, nego i naslika sve organe ljudskog tijela. Hvala tebi Isuse, koji se ne vide golim okom. E to je odnos između ovog i ovog. Ovo potvrđuje slovo i ulazi dublje. Razjašnjava tamo gdje je krivo svačenje. Svačeno, razotkriva tamo gdje je slikovito značenje, pobija tamo gdje je krivo protumačeno i gdje je nešto dodano od strane ljudi ili oduzeto. Hvala ti Isus, i to može povezati samo Duh Božji. To je slično kao i objave Starog Zavjeta i Evanđelja i otkrovenja koje su slikovite, i poslanice apostola koje su doslovne. Pa to nekad izgleda proturječno, ali samo zbog nerazumijevanja ljudi. Jer sada se također i njegovo znanje produbljuje i postaje sve opsežnije. I jasni su mu svi odnosi. I onda ljudi razumiju zašto je nemoguć koncept trojstvo osoba. Dakle, svi oni koji vjeruju u trojstvo osoba samo dokazuju da su neprosvjetljeni i da im nisu jasni međuodnosi. Bilo bi im jasno da je to apsurdno. Matematički gledano bi to bilo kao da neko dijete govori profesoru matematike, dakle trojstvo, tako to meni zvuči, bilo bi kao da govori profesoru matematike 4 puta 4 je 4. I njemu to zvuči dobro, ali je apsurdno. E tako nekome tko vidi u duhovne odnose izgleda lažna doktrina o trojstvu osoba. Ko 4 puta 4 je 4. Ne, prijatelju, 4 puta 4 nije 4, hvala tebi Isuse, nego 16, jel' tako? Dobro, jer sad se također i njegovo znanje produbljuje i postaje sve opsežnije, i jasni su mu svi odnosi u čije dubine ne bi nikad mogao zaći samo sa razumskim razmišljanjem. Bog se sakriva, što ja volim ovu riječ, Bog se sakriva.
Bog se sakriva ljudima koji su još uvijek udaljeni od njega, kako bi mu prišli i tražili ga za pomoć. Zamisli to. Ljudi koji mu ne prilazi da bi ga molili za pomoć su jako udaljeni od njega, jer ga ne poznaju. Da ga zazivaju za prosvjetljeno razmišljanje, jer to zazivanje dolazi iz srca i također mu donosi, dakle čovjeku, ono što je duši potrebno za sjedinjenje sa njegovim očevim duhom. Dakle, srce će moć primiti ljubav i milost i nikad neće ostati prazno kad se otvori kroz intimnu molitvu Bogu koji će ga uvijek saslušati. Dakle, molitva u duhu i u istine, iskrena molitva srca djeteta koje je svjesno svoje potrebe i kroz tu molitvu prilazi ocu, iskazuje svoju žudnju i vjeruje u njegovu ljubav, ta molitva nikad neće biti nesaslušana. Amen. Za prvu objavu stiže druga. Hvala tebi, Isuse. I volimo te, Isuse. Objava 4483. Molitva u duhu i u istini preduvjet je za djelovanje duha. Preduvjet je za djelovanje duha. Pa kaže ovako: vi glas duha u sebi možete zamijetiti jedino nakon što svoje srce otvorite putem unutarnje molitve. I sad imamo ljude, i to smo također govorili, jučer smo spominjali, koji žive u ljubavi, ali ne žude za istinom. I onda oni ne primaju istinu, jer primaju samo ono za čim žude. Jer zakon je: molite i primit ćete, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Svaki koji moli prima, svaki koji traži nalazi, i svakome tko kuca se otvara, po Mateju 7, stihovi 7 i 8. Dakle, to je drugi uvjet za primanje istine. Prvi je djelovanje u ljubavi koji budi duha koji uvodi u istinu, a drugi je molitva koja otvara srce da se primi istina. Ti moraš i žudjeti. I zato mnogi ljudi u crkvama koji žive ljubav, istinski se trude i dalje zadržavaju njihove lažne doktrine, jer nemaju iskrenu žudnju za istinu. Jeste razumjeli ovo? Ovo je isto jako važno. I hvala ti, Oče, evo na objavama čiste istine, pa mi razumijemo gdje je problem, jer mnogi to ne razumiju. Dakle, vi glas duha, ili možemo reći objavu putem duha, u sebi možete zamijetiti jedino nakon što svoje srce otvorite putem unutarnje molitve. A ta molitva mora mi biti upućena u duhu i u istini, inače ja moje uho zatvaram. Kad on kaže da zatvara uho, to znači da se nisu ispunili uvjeti za njegovo zakonito djelovanje, pa molitva ne može biti uslišena, a ne da on uzeo vatu i stavio uho, kako neki misle. Jer neki misle kad on kaže da je zatvorio uho, da je stavio vatu uho. Kad on kaže da je zatvorio uho, recimo Izaja 59, stihovi 1 i 2, kad govori o tome zašto nam molitve nisu uslišane, pa nas on ne čuje, ne da on ne čuje, da nema sluha, nego se nisu ispunili uvjeti unutar zakona božanskog reda po kojem on djeluje, da nam može dati ono što molimo ili dati ono što ne molimo, a mi smo u potrebe za time. Pa je samo mudro da se mi raspitamo koje mi moramo uvjete ispuniti da od njega primimo svaki blagoslov kojeg nam je on osigurao na križu, Efežanima 1.3, i u svojoj očinskoj ljubavi jedva čeka da bi nam ga uručio. A ta molitva mora mi biti upućena u duhu i u istine, inače ja moje uho zatvaram, a vi uzaludno čekate na božansko prosvjetljenje. Zamisli ovo. Prođe ti cijeli život, trudiš se i ostaneš obmane. Zamisli ovo. A istina te oslobađa i kroz istinu, u istinu se možeš mijenjati, stvarno spoznat oca pa ga uzljubiti. Mislim, zamisli to. To je zakon koji mora biti ispunjen.
no koji nije uvijek bio ispunjen, gdje je bilo potrebno prosvjetljenje duha da bi se moglo biti podučeno u čisto istine. I zato kad meni osobno dolaze ljudi iz drugih vjeroispovijesti i pitaju me za razjašnjenje u svezi njima nerazjašnjenih pitanja, ja im ne odgovaram na ta pitanja, nego ih najprije zapitam da li oni žude istinu. I da se dobro zagledaju svoje srce pred samom istinom Ocem. I da pred njime budu iskreni da li žude istinu, jer tek tad ih on može uvesti u istinu, otkrit im međuodnose, da im sve takve nejasnoće budu razjašnjene. Jer inače možemo jednu po jednu razjašnjavati, a jedna po jedna će se pojavljivati jer se nije otklonio centar problema. Ste razumjeli ovo? Tko je kao učitelj i voditelj odgovoran, pazi, ovo je jako važno, ovome ćemo se nastaviti obrađivati u Šibeniku, ovome ćemo se nastaviti posvećivati u Šibeniku, jer je jako važno. Tko je kao učitelj i voditelj, je tko uči, pokazuje duhovnu stazu i time vodi ljude. Ako je on slijep, onda pokazuje krivu stazu. I ako ga slijepi, koji se sami ne mogu hvalati Isuse, probudi dovoljno da prime istinu, slijede, oni žive pogrešno i promašit će život. I to je značenje padanja u jamu, jer nisu iskoristili ovu veliku milost, ispravno živjeli i postignuli spomenutu promjenu nazad u ljubav. Tko je kao učitelj i voditelj odgovoran za duše onih koje podučava, taj prvo i sam mora biti u istine i putem unutarnje veze sa mnom omogućiti dotok istine. On mora znati da smo ja i istina jedno. Da dakle istina ne može biti primljena bez mene, kaže Otac. I da prvo mora biti uspostavljena veza sa mnom, inače ni ne može biti uspostavljena veza sa istinom. Ponavljam, ljudi to ne znaju iščitati, jer zaboravljaju da je Bog naš Otac ljubav. Ali u Ivanu 15.26 govori o duhu istine koji proizlazi iz Oca, a Bog je ljubav, time Otac je ljubav. I dok mi ne uspostavimo kontakt s Ocem koji je ljubav, on nam ne može prenijeti istinu koja je u njemu. I time mi ne možemo shvatiti njegovu riječ, jer njegova riječ i istina su jedna. No veza sa mnom ovisi o slobodnoj volji čovjeka, a on se sam od sebe mora okrenuti mene, što se događa putem unutarnje molitve, putem molitve u duhu i u istine. Tko se tako moli, taj će i čut moj glas. Njegove misli biti će upravljane tako da se kreću istine. To znači da će imati ispravno razmišljanje. Čak i kad mu moj glas nije zvučno čujan radi nedovoljne duševne zrelosti. Dakle, duh će se očitovat svakom djetetu koje ispuni uvjet. Ali to ne znači da će ga zvučno čut, jer zato treba visok stupanj zrelosti. Ali će ga čut ili primit će objavu putem misli, ako obrati pažnju. Zbog čega se mora odvojiti od svijeta i povući u sobicu i izoštri svoje duhovno uho i čekat u očevom prisustvu u vjeri da otac neće razočarati takvo dijete. Jer preduvjet za to je određen stupanj zrelosti koji ne postižu svi ljudi koji mole za istinu. Koji stupanj zrelosti? Zašto? Pa stupanj zrelosti u ljubavi da možemo čuti zvučni glas.
Pa tako i ljudi koji operiraju razumski mogu stajati u istini ako su prethodno uspostavili unutarnju vezu sa mnom. No njihov način, no i njihov način života mora odgovarati mojoj volji, moraju voditi život u ljubavi, inače je moje djelovanje na njima putem duha nemoguće. Jer ja, ljubav i istina smo jedno. Dakle, ne može se duh Božje ljubavi izraziti u nama da nas uvede u istinu dok smo mi u neljubavi. Jer ga budi ili aktivira tek život u ljubavi. I kad je on aktivan, e onda mi moramo zatražiti u svoj iskrenosti srca da nas prosvjetli. I u dječjoj vjeri u poniznosti odvojeni od svijeta, jer nam duhovno uho nije izoštreno, u sobici čekat da primim objavu koja vrlo vjerojatno neće biti zvučnim glasom, jer nismo na tom stupnju zrelosti, nego će biti putem misli, ali hoće. I na taj način mi trebamo biti vođeni u životu i bit ćemo vođeni ispravno. Ali to ljudi ne koriste, jer ni vođe ne poznaju taj proces. I tako ljudi bivaju obmanuti i ne prepoznaju neistinu i ne shvaćaju koje su opasnosti kad ih vode slijepi vođe. Uvijek nanovo vama ljudima mora biti objašnjeno to da vi po plodovima prepoznajete duh ljudi, te tako nikad ne možete pretpostaviti ispravno razmišljanje kod onoga koji ne živi po mojoj volji. Time ja odmah dodajem koji uistinu ne slijedi Isusa na zemaljskoj stazi. Ako on ne slijedi Isusa na zemaljskoj stazi, on ne može ispravno razmišljati. Jer da ispravno razmišlja, slijedio bi Isusa. Što god takav čovjek govori ili objašnjava, vi to možete slobodno odbaciti. Jer on ne zna razmišljati. On će vas zavest. On će vam prenijeti lažno znanje. Tako najprije, a mi imamo i objava o tome, mi moramo promotriti način života onoga koji podučava. I ako se njegov način života ne podudara sa načinom života kojeg je Isus Krist pokazao, koji je utjelovio očevu volju, hvala tebi Isus, Ivan 6.38, time Božju riječ ili objavu o božanskoj istini po Ivanu 1.1 i 14, taj sluga, on ne može imati pravu spoznaju. Čak i da ima znanje koje odgovara istini, on ga ne zna povezati u istinitu doktrinu i zaključak i na kraju ćete zavesti. Uvijek nanovo vama ljudima mora biti objašnjeno to da vi po plodovima prepoznajete duh ljudi, te tako nikada ne možete pretpostaviti ispravno razmišljanje kod onoga koji ne živi po mojoj volji. Pa ćete tako uvijek imati mjerilo želite li vjerodostojno ispitati kakvoću ili kvalitetu jednog čovjeka. Tko živi u ljubavi, tko me priznaje, pa mislim, ne može čovjek ispravno razmišljati a da ne svjedoči o Isusu. Pa nema duha Božjeg u njem. Jer čim je duh Božji aktivan, on je svjedok za Isus. Po dijelima 1 stihovi 4, 5 i 8, po Ivanu 15 stihovi 26 i 27, po Ivanu 16 stihovi 13 i 14. Pa ne može, ne može, on ne može. Po Mateju 10 stihovi 32 i 33. Po Marku 8 38. Ako on ne svjedoči o Isusu, pa on nije u istini. On voli te Isus. Je li vama jasno? Ne može on jedno drugo ime izgovoriti. To je kvaliteta njegovog života. On je zanjekan pred Ocem Nebeskim. Jel razumijete?
Mislim, većina ne razumiju jer bi drugačijim očima promotrile naše okruženje. Vidjeli bi duh Antikrista na svakom koraku, u religioznom odijelu, Sotonu koji se prerušava anđela svjetla i zavodi mnoge. Nije li tako? Po drugim Korinčanima 11.14. Tko živi u ljubavi, tko me priznaje i traži istinu, e taj će i biti u istine i njegovo razmišljanje će biti ispravno, jer njegov duh prosvjetljujem ja, kako bi putem njega bila širena istina. A istina se mora širiti, jer ona jedina oslobađa. Ona posvećuje, ona pokazuje put koji vodi u život. Tko živi u ljubavi, tko me priznaje i traži istinu, e taj će i biti u istine. I njegovo razmišljanje bit će ispravno. On će čitat pismo, ali će povezat ono što piše u slovu u ispravnu doktrinu, koja onda jasno pokazuje put koji vodi u život. Njegovo razmišljanje bit će ispravno, jer njegov duh prosvjetljujem ja, kako bi putem njega bila širena istina. Amen.